Zagrebačka županija potpisala sporazum o partnerstvu za zapošljavanje. Zagrebačka županija potpisala je sporazum o partnerstvu za zapošljavanje s osnivačima lokalnog partnerstva za zapošljavanje Zagrebačke županije. Sporazum su potpisali pročelnica područne službe Zagreb Hrvatskog zavoda za zapošljavanje Vesna Matijašević i župan Stjepan Kožić. Na početku smo ostvarenje još jednog projekta između Zagrebačke županije i Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, s kojim je suradnja, kao i s ostalim komorama, agencijama, obrazovnim institucijama, udrugama, zavodima i nevladinim organizacijama vrlo kvalitetna, učinkovita i partnerska. Lokalna partnerstva za zapošljavanje projekt je koji se financira u sklopu predpristupnih projekata Europske unije. Cilj projekta je smanjiti nezaposlenost i prijetnje od nove nezaposlenosti, a obuhvaća strategije razvoja ljudskih potencijala i akcijskih planova na županijskoj razini. Među potpisnicima projekta je i grad Zaprešić. Što ovaj sporazum danas potpisan i znači za grad Zaprešić? Pa svako to je novi iskorak vezan uz temu zapošljavanja, kako u gradu Zaprešiću, tako i u čitavoj Zagrebačkoj županiji. Drago mi je da on prepoznat u IPA programu i projektu, te kao takav za čitav naš Zaprešić kraj, kroz niz projekata koji se temno ovog okvirnog sporazuma razvijaju, stvara novu šansu zapošljavanje. Zaprešić uvijek takve projekte podržava, mi smo se u njih aktivno uključili, suradnici iz gradske uprave su sudjelovali u njegovim aktivnostima i pripremama i veselim se da ćemo vjerojatno kroz nekoliko mjeseci imati prve konkretne rezultate. Na 23. sjednici Gospodarsko-socijalnog vijeća Zagrebačke županije razmatran je prijedlog proračuna županije za 2011. godinu, koji se uz prijenos prihoda iz prethodnih godina i povrat danih kredita za malo i srednje poduzetništvo procjenjuje na 280.466.896 kuna. Razmatran je i prijedlog projekcije proračuna Zagrebačke županije za 2012. i 2013. godinu, te program rada Gospodarsko-socijalnog vijeća u županiji za 2011. godinu. U sklopu adventa u Zaprešiću na infopunktu će svoje proizvode predstaviti i prodavati vlasnici OPG-a s područja Zaprešića i okolnih općina. Od 6. do 12. prosinca predstavit će se udruga Marija Gorička Zipka. Udruga koja je evo, 2 godine u Mariji Gorici prisutna, ne samo u Mariji Gorici, nego i u Zagrebačkoj županiji, ja bih rekla i u čitavoj Hrvatskoj. Bavimo se uglavnom proizvodnjom domaće hrane, tako ćemo se i ove godine naći u Zaprešiću na infopunktu, što nam je izuzetno drago da možemo naše proizvode jednostavno plasirati, odnosno da mogu građani vidjeti i usput i kupiti. Biće to proizvodi od meda, pekmeza, domaća rakija, domaći likeri, biće tu kolači, orahnjača, makovnjača, sitni kolači, biće to doista raznoliki proizvodi, a usput bit će i promotivne cijene jer nam dolazi blagdan, zato i pozivam građane da dođu, da vide, a usput i da nešto i kupe za ovaj blagdan. Grad Zaprešić i mjesni odbori od 3. do 6. prosinca organiziraju dolazak Svetog Nikole uz pripremljen mali program s poklonima. Program je namijenjen djeci Zaprešića do 7. godine starosti koja nisu uključena u redoviti program dječjih vrtića. Raspored dolaska Svetog Nikole potražite na televiziji Zaprešić i web stranicama grada. Od 3. do 5. prosinca u općini Pušća od 9 do 18 sati održat će se 7. poljoprivredno-božićni sajam Zaprešićkog kraja i 6. izložba rakija Zagrebačke županije. 4. prosinca u Zaprešićkoj kuglani s početkom u 15 sati na rasporedu je utakmica 10. kola prve hrvatske kuglačke lige između kuglačkog kluba Zaprešić i kuglačkog kluba Velebit iz Otočca. 4. prosinca u muzeju Matija Skurjeni u 19 sati koncert će održati duo Emily.